Moje drage gledateljice, uistinu želim da pratite moju emisiju danas do samoga kraja, gdje ću vam govoriti o daleko najvažnijim mineralima koji igraju ključnu ulogu u zdravlju vašeg srca i krvnih žila. Koji su te minerali koji vam trebaju, koji su preporučene dnevne doze, kako se uzimaju u formi dodataka prehrani i koja hrana ima ove najbitnije minerale. Bolesti srca i krvnih žila su najgore bolesti modernog čovjeka, tako i za žene, i danas ću vam još govoriti o nevjerojatnim uzrocima, statistikama, dati ću vam svoje mišljenje o kemijskim sintetskim lijekovima u smislu liječenja bolesti srca i krvnih žila, informacije koje će vas uistinu interesirati. Danas ćemo razgovarati jednom od najvažnijih organa u našemu tijelu, srcu i krvnim žilama. Srce je naš stalni suputnik, motor koji neumjerno radi, često bez naše svjesne pažnje. No kod žena starijih od 50 godina srce i krvne žile postaju osjetljiviji, a menopauza donosi hormonalne promjene. Estrogen, hormon koji je dotada štitio naše krvne žile i srce, počinje značajno opadati, a to čine žene podložnim nakupljanju problema vezanih za srce i krvne žile. I nažalost, današnje najnovije studije pokazuju da je vodeći uzrok smrti u Europi, tako i u razvijenim zemljama svijeta, specijalno kod žena, će biti bolesti srca i krvnih žila. I zato je ključno razmišljati kako da mi na potpuno prirodan i siguran način pomažemo srcu i krvnim žilama. Ono što je još možda strašnije od svih tih informacija danas znamo, i molim vas ovo jako dobro zapamtite. Zamislite da postoji sada 100% raznih bolesti jetra, bolesti bubrega, dijabetes, imate bolesti razne tumore, sve ostale bolesti modernog čovjeka. Kad bi izbrojili i kada bi rekli koliko danas umire žena od bolesti srca i krvnih žila, to je skoro došlo na 50% u Europi. Dakle, 50 ili 42 do 49% svih smrti u Europi su uzrokovani za bolestima srca i krvnih žila, i ovo je specijalno vezano za žene nakon 50. godine života. Zamislite svoje srce i krvne žile kao rijeku koja nosi vaš život. Iako se dogodi da vaša rijeka, a tako ćemo zamisliti da je to srce i krvne žile, iz nekoga razloga bude začepljena, bude prekinuta u svom toku, vi dobivate veliki broj problema. Tako i vaše krvne žile, poput rijeke, vode samu krv u dijelove našeg tijela. I mi, ako ne štitimo naše srce i krvne žile kako treba, one će sa vremenom početi nakupljati određeni broj problema poput krvnih ugrušaka, oštećenja koje kasnije, i danas je to sasvim jasno dokazano, uzrokuju smrt velikog broja osoba diljem Europe. I mi kada govorimo da je jedan od ključnih razloga bolesti srca je nedostatak minerala. I bez ovih bitnih minerala srce je puno osjetljivije, a krvne žile su sklone nakupljanju napetosti i krvnih ugrušaka. I mi danas kada gledamo u modernom načinu života, primaran način liječenja bolesti srca i krvnih žila bit će redovito konzumiranje kemijskih sintetskih lijekova. Nadam se da veliki broj vas danas zna da kemijski sintetski lijekovi koji možete ponekad piti 10, 20 godina i više nikada ne liječe uzrok vaše bolesti. Ono što bi vi trebali razmišljati, kako putem zdravog načina života i prirodnih lijekova uopće ne dolazi do bolesti srca i krvnih žila, ali nažalost je situacija drugačija. Možemo reći, lijekovi su ponekad nužni. Postoje lijekovi koji se nazivaju statini, koji snižavaju kolesterol. Beta blokatori usporavaju rad srca, a lijekovi za razređivanje krvi smanjuju rizik od krvnih ugrušaka. Međutim, ono što je bitno, što veliki broj vas ne zna, veliki broj upravo ovih lijekova nosi veliki broj nuspojava. I mi kada gomilamo velike količine lijekova dugog niza godina, u najvećem broju slučajeva ti lijekovi i posljedice tih lijekova razvijaju puno drugih problema. Ja sada ne govorim da nikada ne smijete piti lijekove, ponekad jednostavno je takva situacija kakva je. Ono što vam ja želim napomenuti, da se mene pita, ja bi uvijek prvo počeo živjeti zdrav način života i uzimao bi ciljane prirodne lijekove, pa bi pokušao na taj način sprečavati rizik od srca i krvnih žila. Nažalost, po mom iskustvu, ja bih rekao 99,9% osoba nikada ne razmišlja o zdravom načinu života, ne razmišlja o mineralima, vitaminima i prirodnim lijekovima, nego je svima vama jednostavno najlakše uzeti, popiti jednu tabletu dnevnu, a potpuno zanemariti svoj način života. I nažalost, upravo tako razmišljanje o nikakvom zapravo razmišljanju o tome
kako mora biti zdrav način života, o prirodnim lijekovima nitko ne razmišlja, došli smo tu gdje smo. Dakle, bolesti srca i krvnih žila su najopasnije bolesti modernog čovjeka, specijalno za vas žene poslije 50. godine života. Ono što možemo reći, posljedice loše liječenih bolesti srca i krvnih žila. Visoki krvni tlak ili hipertenzija često se naziva tihim ubojicom, jer može postojati godinama bez očitih simptoma, dok polako oštećuje srce, arterije i vitalne organe. Kad se hipertenzija ne kontrolira ili se loše liječi, posljedice mogu biti ozbiljne i dugoročne. Koje su velike posljedice visokog krvnog tlaka? Ono što vam zapravo želim reći, moji dragi gledatelji, ovo je jedan od onih aspekata koje veliki broj vas nikada u životu ne razmišlja. Bolesti srca i krvnih žila su tihe ubojice, a broj jedan pokretač i srčanog udara, moždanog udara, zastajenja srca i ostalih problema bit će visoki krvni tlak. Vama kada se prvi puta dijagnosticira visoki krvni tlak, vi u najvećem broju slučajeva dobijete kemijske sintetske lijekove kao što se nazivaju statini, beta blokatori i nekakve kemijske lijekove za razređivanje krvi. I tu kreće problem. I vi kada to uzimate dugi vremenski period, rekao sam, nakupljanje nuspojava ovoga tipa, bude veliki, još puno veći problem. I ono što se događa kada vi ne liječite srce i krvne žile i visoki krvni tlak, visoki krvni tlak, možemo reći, značajno opterećuje srčani mišić. Srce mora pumpati jače kako bi prevladala otpornost u krvnim žilama, i što često dovodi do zadebljanja srčanog mišića koji otežava pravilno pumpanje, i ovo se naziva hipertrofija lijeve komore. Isto tako možete razviti srčane insuficijencije, to je stanje u kojemu srce više ne može efikasno pumpati krv, što dovodi do umora, oteklina u nogama i otežanog disanja. Stalni pritisak na arterije i formiranje ugrušaka može rezultirati blokadom protoka krvi i infarktom, što je značajan rizik od visokog krvnog tlaka. Osobe kada imaju visoki krvni tlak dugi vremenski period gube elastičnost arterija, što potiče aterosklerozu te nakupljanje masnoća i naslaga, i to često dovodi do moždanog udara, odnosno blokada i pucanja krvnih žila u mozgu. Može dovesti do aneurizme, to je opasno proširenje arterija koje može puknuti i izazvati unutarnje krvarenje. Visoki krvni tlak može dovesti do bolesti perifernih arterija, to je smanjenje cirkulacija u nogama, što dovodi do padova, bolova pri hodanju i otežanih infekcija. Visoki krvni tlak je često povezan sa oštećenjem bubrega, koji se naziva nefropatija. Visoki krvni tlak, dugotrajno korištenje lijekova je čak povezano i sa dijabetesom i sa bolestima oka i puno toga. Prevedeno znači, ako išta u životu trebate razmišljati, pokušajte prvo razmišljati o zdravom načinu života prirodnim lijekovima, da onda počnete kontrolirati visoki krvni tlak i da onda smanjujete rizik od svih ovih najgorih bolesti modernog čovjeka, a to je moja topla preporuka. Zato danas preporučujem koji su najvažniji minerali koji igraju ključnu ulogu u smanjivanju rizika od bolesti srca i krvnih žila. Prije svega ću vam preporučiti kalcij i magnezij. Kalcij pomaže srcu da se pravilno steže, a magnezij omogućuje opuštanju krvnih žila, sprečavajući grbećeve i napetost u mišićima. Ono što bih vam htio reći, postoje mnoge forme kalcija, magnezija koje trebate uzimati, to ću malo sad kasnije reći, međutim za današnju emisiju je najbitnije da shvatite. Vaše srce i krvne žile ne može nikada normalno funkcionirati ukoliko svakodnevno nemate adekvatan balans kalcija i magnezija. To su vam kao dva velika prijatelja našega zdravlja, specijalno su abnormalno veliki prijatelji za zdravlje srca i krvnih žila. Njih morate uzimati zajednički, međutim vi morate razmišljati koje forme kalcija i magnezija trebate uzimati. Možemo reći da jedna od mojih preporučenih formi će biti kelat forma, a kelat forma znači da je mineral vezan uz molekulu aminokiseline. Zamislite kelat kao taksi koji vodi mineral direktno tamo gdje je najpotrebniji, u srce, mišiće i krvne žile. Bez kelata forme magnezij se često gubi kroz probavni sustav i ne koristi se učinkovito. Prevedeno znači kada budete imali mogućnost, možete kupiti magnezij ili kalcij u formi kelata, oni su vam najbolja verzija, najbolja apsorpcija. Međutim, postoji veliki broj drugih vrsta magnezija i kalcija koje možete koristiti, a prije svega ću vam reći da postoje kalcij citrat, kalcij malat ili kelatirani kalcij, te magnezij glicinat, magnezij citrat, magnezij malat ili kelatirani magnezij.
Optimalne dnevne doze su 1500 do 2000 mg kalcija svaki dan podijeljeno u 2 do 3 doze, otprilike prije obroka i prije spavanja. I magnezija vam treba 750 do 1000 mg dnevno, često uz vitamin B6 50 mg dnevno. Jeste li shvatili, moji dragi gledatelji? Preporuka je da uzimate kalcij i magnezij ako možete u formi kelata. Kalcija vam treba malo više, magnezija malo manje i njega trebate u nekoliko dnevnih doza. Jer najčešće zašto se uzimaju nekoliko dnevnih doza? Jer vi tijekom jednog dana često kroz urin, kroz nojenje izbacivate minerale i vitamine i te minerale i vitamine tijekom jednog dana možda izgubite brzo u roku nekoliko sati. Zato kada god uzimate ovakve dodatke prehrani, ključ je da razmišljate da ih uzimate u nekoliko preporučenih dnevnih doza. Međutim, još bolja verzija kada uzimate kalcij i magnezij u uzvane namirnice koje su krcate kalcijem i magnezijem. Hrana bogata kalcij i magnezijem su kelj, blitva i špinat, brokula i cvjetača, bademi i lješnjaci, sjemenke bundeva i lana, čija sjemenke, grah, leća, slanutak, tofu, sardine ili losos sa kostima. Organsko mlijeko, organski kefir, sjemenke sezama, zobi, heljda. Badamovo mlijeko obogaćeno kalcijem, tamna čokolada, avokado, suhe smokve i marelice. Kombinacije prirodne prehrane i pravilno odabranih dodataka prehrani pruža srcu značajno zdravlje, koje tada radi ritmično, stabilno i snažno. Promjena navika nije jednostavna, ali je učinkovita. Počnite sa malim koracima i razmišljajte da ključnu ulogu u vašem zdravlju bit će zdravlju srca i krvnih žila. Evo danas specijalno vezano za žene poslije 50. godine bit će adekvatan unos i kalcija i magnezija. Mi nažalost živimo u vremenima da veliki broj svakodnevnih razloga od loše prehrane, prekomjerne tjelesne težine, abnormalno konzumiranje visoko prerađene hrane iz naših dućana potpunosti uništava te minerale i vitamine u našem tijelu. I zato mi danas prije svega imamo toliko veliki broj bolesti i oboljenja, specijalno bolesti srca i krvnih žila, jer mi uvijek radimo jedno te isto. Ne razmišljamo ništa o prehrani, jedemo visoko prerađenu hranu, imamo prekomjernu tjelesnu težinu, što odmah u suštini znači da se manje krećete, da ništa ne vježbate i da onda tijekom godina kada je još puno teže, puno jednostavnije nakupljate masne naslage. Te masne naslage su veliki neprijatelji vašeg srca i krvnih žila. I onda imamo lošu prehranu, imamo prekomjernu tjelesnu težinu i onda mi na svu tu priču možemo dodati stres, nesanicu i uzimamo velike količine kemijskih lijekova svaki dan. Ja vam rekao, moji dragi gledatelji, mene danas, evo jedna priča iz moje ordinacije, meni to bude krivo, jer mi u našem današnjem modernom načinu života najmanje imamo informacija što je zdrav način života i što su prirodni lijekovi. Ja vam desetljećima liječim pacijente od ovakvih vrsta bolesti i oboljenja i ja ću vam reći sigurno 99% osoba koji me zove i žele da liječi vaše bolesti dolazite najčešće u moju ordinaciju kada ste u najzadnjoj fazi bolesti. Kada ste već doživjeli blizu se možda srčanog udara, blizu moždanog udara, možda ste operirali srce nekoliko puta i vi najčešće pijete 10-15 lijekova dnevno i onda nazovete moju ordinaciju. Ja vam toplo navodim, moji dragi gledatelji, uzmite moje informacije ili od nekog bilo kojeg vašeg stručnjaka koji shvaća što je nutricionizam i prirodni lijekovi, da moraju biti stručnjaci koji su obrazovani stručnjaci koji će vam pomoći da shvatite kako putem prehrane i prirodnih lijekova to možete rješavati. Meni je to, kažem, danas abnormalno krivo, jer sve bolesti koje ja liječim u mojoj praksi 25 godina, svi dolazite kada je najzadnja faza bolesti i oboljenja. I vi uvijek uzimate kao zadnju opciju zdrav način života i prirodnih lijekova, što bi trebala biti prva opcija. Jer zdrav način života i pravilni prirodni lijekovi nemaju nus pojava i oni vam u suštini liječe uzrok bolesti. Ovo sve što radite u međuvremenu vam je liječenje bolesti pod navodnicima samo simptoma. A vi ne želite, moje gospođe ili svi koji me pratite tokom jednog dana, i ne želite liječiti simptom bolesti. To znači da nikada uzrok koji je uzrok bolesti nikada nećete liječiti, on će biti sve gori, a simptomi će biti sve loši. Vama privremeno smanjivanje simptoma zapravo ništa ne znači u životu dok god ne izrečite samo uzrok bolesti. I zato molim vas, i kada zovete moju ordinaciju, nemojte čekati zadnju od najzadnjih faza bolesti, jer onda najčešće
najčešće bude super prekasno da išta napravite. Shvatite da trebate dobiti informacije o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima čim je prije moguće, a samo onaj loš način života i nikakve upute o samim kemijskim lijekovima, njihovim nuspojavama, što najčešće dobivate, dovelo do ovoga da skoro svaka druga žena umire od bolesti srca i krvnih žila, a pokretač toga svega vam je sami visoki krvni tlak. Za kraj današnje emisije želim vas ostaviti sa par informacija, par redaka iz same Biblije i danas ćemo čitati nešto iz Matejevog evanđelja 5:21. Isus kaže: čuli ste da je rečeno starima ne ubij, tko ubije bit će odgovoran sudu. A ja vam kažem, svatko tko se ljuti na brata svoga bit će odgovoran sudu. A tko rekne svome bratu rak, bit će odgovoran velikom vijeću. A tko ga ne zove luđakom, odgovarat će za to u ognju paklenom. Dakle, ako doneseš dar svoj na žrtvenik i tu se sjetiš da ti brat ima nešto protiv tebe, ostavi dar tu pred žrtvenikom. Hajde i najprije se izmiri s bratom, pa onda dođi i prinesi svoj dar. Brzo se prijateljski nagodi sa protivnikom, još dok si s njim na putu, da te ne bi predao sudcu, a ovaj sudskom stražaru, i da te ne bace u tamnicu. Zaista kažem ti, nikakav nećeš izaći odande dok ne platiš posljednji novčić. Ovdje se ne radi samo o fizičkom ubijanju. Isus nas uči da naše emocije, ljutnja i negativne misli utječu na život i zdravlje. Kada nosimo ljutinu i gorčinu, krvne žile se stežu, krvni tlak raste, a srce pati. Primjena ove poruke znači upravljanje emocijama, smanjenju stresa i njegovanjem unutarnjeg mira. Briga o srcu uključuje tjelesnu, emocionalnu i duhovnu dimenziju, a samo kombinacija ovih elemenata vodi ka zdravom načinu života i dugom životu. Mi danas, nažalost, živimo u vremenima kada jako mali broj osoba vodi o duhovnom načinu života. Nama su postali idoli u zadnjih 20 godina sve ovo što nas je dovuklo do današnjih modernog načina života. I jedan od radnih razloga zašto smo abnormalno bolesti od srca i krvnih žila bit će upravo ova gorčina, stres koji gajimo prema drugoj osobi. I Isus nas uči i u samoj Bibliji: oprostimo drugima koliko god to bilo teško, iznutra ćete se početi liječiti. I bilo koju bolest kada liječite iznutra, i onda ćete moći liječiti izvana puno jednostavnije, lakše. Jer mi ne možemo odvojiti duhovni dio našega tijela sa onim situacijama vezanim i sa, prirodnim načinom života, zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. A da ne govorim uopće da kada nemamo onaj duhovni aspekt našega zdravlja, loša prehrana, loš način života, kemijskih sintetskih lijekova, oni će još puno lošije djelovati na vaše zdravlje. A kao i uvijek, vi sami izabirete što je za vas najbolje. Da li želite živjeti zdrav način života, prirodne lijekove, ili želite uzimati kemijske lijekove i jesti šta god želite. To je potpunosti vaša odluka i vi ćete nositi se sa takvom odlukom cijeli svoj život. Ja vas duboko uvijek učim: njegujte duhovnu stranu, njegujte zdrav način života i prirodne lijekove. Ja osobno smatram da je to najbolji dio, da doživite duboku starost bez bolesti i nekakvih težih problema. A svi vi koji uistinu želite možda liječiti bolest srca i krvnih žila, možete slučajno saznati kako se putem zdravog načina života i prirodnih lijekova liječe vaše bolesti. Nazovite +385 98 91 79 200. To je moja ordinacija Mario Lab centar u Zagrebu. Ja vam 25 godina liječim pacijente sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Ukoliko slučajno želite vaše srce i krvne žile, bilo koju drugu bolest liječiti na ovaj način, nazovite me i mi ćemo vam dati upute kako vam mi možemo pomoći. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.